Ja, Lemuel Gulliver, ispričat ću vam istinitu priču o mojoj vrlo zanimljivoj pustolovini po južnim morima. 5. studenog 1699. godine stigli smo do 30. stupnja geografske širine. A tada iznenada se digla snažna oluja.
Kralj je zauzet. Upravo je na potpisivanju bračnog ugovora. Na obali je neki div. Vaše veličanstvo? Hvala, vaše veličanstvo. Kralj Mali od Liliputa predaje danas 5. studenog 1699. godine gospodnje ruku svoje kćeri, princeze Glory, princu Davidu, sina Bomba, kralja Leperskula. Sve u redu, sve u redu. Kralj Bombo. Stari moj, uspjeli smo, znaš, uspjeli smo. Da, uspjeli smo. Baš smo to lijepo napravili, znaš, svi su sretni, a? Da, uspjeli smo. Vaše veličanstvo, stiglo je sveže vjenčanje. Na obali je neki div, pustite me. Pusti me, na obali je neki div. Sjajan ukus, sjajan. Ruže, frezije, liljani, rododendroni, kamelije, orhideje und tradinčiće. Zaista prekrasno cvijeće, zar ne? Dražesno, dražesno, dražesno. Smijem li? Naravno, izvoli. Moj najdraži. Ovo je najbolja torta koju sam vidio. Njam, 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 njam. Vanilija! Wow! sada je gubim. A ne pretjeruj, čovječe, ti ne gubiš kćerku, ti dobivaš sina. Mog sina, mog sina.
melodija. Da, i nama se sviđa. To je vjerna pjesma Liliputa. Svirat će je sutra na vjenčanju. Naravno. Što to čujem? Vjerna? O, ne, zauvijek. Pjesmu Lepersku nam moraju svirati na vjenčanju. Ali Bombo, na našim vjenčanjima se uvijek svira vjerna. To je tradicija. I to vrlo lijepa. Da, znam. Ali nije dovoljno dobra za ovako veliku i svečanu priliku. Ali zauvijek je prava pjesma za to. Ho! Haha, mora se svirati vjerna. Nema šanse, nemoguće. Nema šanse, mora biti zauvijek. Vjerna. Zauvijek. Vjerna. Zauvijek. Vjerna. Biti će zauvijek. Ili vjenčanja neće biti. Neće biti, ali tu je torta i ono krasno cvijeće. O, Bombo, pa svidjet će ti se vjerna. Da, ri, da, ri, da. O, da, ri. Jesi li ti normalan čovječe, pusti me, ne dijaj me. Počinje rat. Ovo znači rat. Rat! Rat. Kud baš sad? Našao sam toga čovjeka, vaše veličanstvo. On je veliki je. Rat je zgodan, ali... Bio je ovako velik. Ne. Ovako je bio velik. U ratu se može i stradati. Bio je ovako velik. Kao. Čekajte, vaše veličanstvo. Mambo me ne može uplašiti, a ne. Govori, ne stoji tu kao budala. Govorim vam da je tamo veliki div. A kad se ja razljutim... Pazite se. Ali Glori, jadna mala Glori. Ne gledajte u pod, gospodo. Počinje rat.
Rat. Haha, samo tako iznenada. Ali pokušavam reći. Što je? Govorim vam da je... Slušajte me. Na obali je div. Na obali je div. Za Boga, ne govori gluposti, Dabi. Zar ne znaš da smo u ratu? Odlazi od mene odmah. Iš. Stvarno? Mislite da bi to mogao biti špijun? Oh, kakvim se sve glupostima bavim. Tko je špijun? Tko je špijun? Div na obali. Div? Što ne kažeš? Učini nešto, ne stoj tamo, upregni pse, učini nešto! Ustajte, probudite se! Na plaži je div, probudite se, ustanite, na plaži je div, leži div, ogromni veliki div! Ustajte, probudite se, ljudi, probudite se, ustanite, na plaži je div, ljudi! Idemo, ljudi, probudite se, ustajte, na plaži je div, ljudi! Div je na plaži! Ljudi, div, probudite se! Div na obali! Ma što govoriš? Kakav div? Tamo! Div je na plaži! Div? Uzbuna! Svi su na obali tamo! Golemi! Veliki! Div! Rekao sam da je div na obali! Ponesite motike, konopce, noževe, pile, sjekire, povedite konje i neka pođe svatko tko je sposoban da nosi. Treba nam svaki djelić snage i svaka slobodna ruka, jer on je stvarno velik. Pođite za mnom. Tiho. Skoro smo stigli. Gdje je div? Nemam pojma, ali bio je upravo tu. Ovdje. Je li? Pa gdje je onda sad? Stvarno, ne znam kako da to shvatim. Bio je baš na ovom mjestu. Zaista. Div. Digao nas je usred mrkle noći. Da naganjamo utvane. Da bi je opet nešto sanjao. Možda je jednostavno ustao i odletinjao. Da nije možda rigao vatru. Pazi da bi div te može ugristi. Hej, dečki, pogledajte me! Možda sam to bio ja! Pogledajte me! Ja sam div! Hej, slušajte!
je div na obali. Rekao je da je na obali div! Ne smijemo gubiti niti jednog trenutka. Svaki čovjek mora brzo pomoći da bi ga uhvatili. Zavežimo mu ruke, noge, prsa, vrat i stopala. Ja ću učiniti ostalo. Idemo! Idemo polako. Diži. Stavite tu negdje, stavite tu. Ljudi, pa što se bojite? Uhvatio me, u pomoć, ne želim umrijeti, morate mi pomoći. Šta je? A šta sada čekate? Vežite ga.
konop, uzmi ga, zaveži ga tamo, zaveži ga za onaj stup, bravo, prepilite daske. Hajde sada, idemo! Ruk! Diži brže to! Diži! Ajde, tamo, brže, idemo, brže, pomaknite guzice. 1, 2, 3, 5, ne, 4, 5, 6, ne, 6, 7, 8, op! Jeste li spremni? Idemo! Miči guzice, što se još čeka? Otpustite užad! Pazite! Sve je spremno za pokret! Gotovo! Krenimo! Krećite, konji moji! Tiha! Ajde, mičite se! Pazite na užad! Čujete kotrače? Ne tako brzo! Požurimo u selo! Ne znam što bi oni uopće radili bez mene. Još
Još malo! To su pjevali na mom vjenčanju. Vaše veličanstvo. Ulovili smo diva. Diva? O, da, div. Uvedite ga. Dobro. Vaše veličanstvo, mislim da neće ovdje moći ući. O, neće moći. Znači nije dovoljno dobro za njega. O, pa gdje je on? Tamo, vaše veličanstvo. No, dakle. Nedovoljno dobro za njega. Onda, gdje je on? Odavde, pa tamo. Zovite stražu i vojsku i mornaricu, prvo žene i djeca i vidimo se kasnije. Pregledajte ga, možda je naoružan.
Vaše veličanstvo, pustite me unutra, pa kako ću ući? Vaše veličanstvo, pustite me unutra, pustite me! Vaše veličanstvo, pustite me unutra, vaše veličanstvo, pustite me unutra! Joj, pusti me, molim da me pusti, pusti me, nemoj me tući, u pomoć, ne možeš mi to raditi, u pomoć, nemoj mi to činiti, imam ženu i djecu, milijone djece, milijone stvari za napraviti, pusti me dole, molim te me, pusti dole, daj me, pusti me dole, pusti me čovječe dole, pusti me, molim te me, pusti dole. Šta si se uplašio? A nitko ti ništa neće. U pomoć! Pusti ga! Još jedan. Tko si sad ti? Ko? Ja? Ja sam ovdje kralj! Straža! Na diva! Straža! Odmah! Okružite ga! Dakle? Platit ćeš za ovo! Spremni! Pali, reci pali! Spremni! Reci pali! Kako ti se sviđa? Hoćeš još? Pali ponovo! To je bomba! Wow! Zatvorite ulazna vrata! Uspuna! Zatvorite ulaz u grad! Obranite ga! Vratite se nazad na svoje mjesta, natrag na svoje pozicije i bojite se! Kralj od Lebenskula se nikad ne povlači i bježi. Dobro. A gdje su svi nestali? Loš odnos prema bezopasnom posjetitelju. Vidi, Dabi! Pobjedili smo! Dabi! Vidiš, Dabi? Otišli su. Uplašili smo ih. Bog narode. Nemojte se plašiti moje veličine, nije uopće bitno što sam ovako veliki. Pozdrav vama, vaše veličanstvo. Vi me se valjda ne bojite? Pa, dozvolite da vam se predstavim. Moje ime je Gulliver, vaše veličanstvo. Lemuel Gulliver. Mornar sam i vama na usluzi. Pa, dobrodošli u Lilliput, gospodine Gulliver. Gospodine Gulliver, možete li se boriti? Naravno da mogu. Mogu s bilo kim tko je moje veličine. Odlično. Mislim da nas, Bombo, ne treba brinuti dok ste vi ovdje. Ne, gospodine. On je na našoj strani, Dabi. On je na našoj strani! Nitko nam ništa ne može! Čovjek planine je na našoj strani!
Diži, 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 diži. It's a happy day, toodaloo-doo-doo-doo-doo-lay, for you and me, for us and we, all the class have a happy day. Brže svi, svi na posao. Happy day, toodaloo-doo-doo-lay. You can't go wrong if you sing that song. It's a happy day. Vruće ručnike, diži ga! Čuli ste, dečki, živnimo! Vrući ručnici stižu! Pazi gdje ćeš to baciti, ne na mene. Koliko razumijem, dok taj dig ne nestane, nećemo moći uzeti slatko voće naše pobjede. Ima zadatak odnijeti ovu poruku mojim špijunima u Lilliput. Odleti i neka te sreća prati. Kreni! Vaše veličanstvo, žao mi je što princeza nije noćas s nama. Da, šteta, previše uzbuđenja u jednom danu.
Dragi moji špijuni, riješite se tog diva ili srdačno vaš kralj Bombo. Silly idea, bluebirds in the moonlight. That's how I feel when I'm with you. There are night owls in the daylight. Silly idea, night owls in the daylight. My heart is saying, who is the one for us? You, it's what you've done for us. There are
prijatelju! Ahoj! Ahoj, prijatelju, ahoj, ahoj! Ja sam mornar kao ti. Imam čamac samo svoj. Veliki je... Kao tvoja cipela. Zar stvarno? Da. Plovio sam morima i borio se s kitovima, onim velikim. Pa reci mi, kako si se borio s kitovima? Jednostavno sam ga zgrabio za rep. Zar stvarno? Da. I bio je ovako veliki, izudaro bi ga glavom i onda... Gdje sam stao? Pao sam u vodu. Stao si na otoku snova? Da. Sve što mi govoriš je istina? Da. A sada živim dosadan život, radim posao koji moram, svaki dan mi je isti od jutra pa do mraka. Moram ići sad, bok! Da. Stavi tu kuglu u cijev. Ona će se otkotrljati do kraja. Povučeš okidač i onda će izaći ovdje. Svjetlo, gasi svjetlo! Otišao je. Ima li koga? Nema nikoga, samo mi kokoši. A, bit će da su tu samo kokoške. Zauvijek, zauvijek. To je pjesma naših neprijatelja. U boj! Straža! Uzbuna! U borbu! Straža!
Gdje je? Gdje je nestao? Vidim da su među nama špijuni i to u vrijeme rata. To ti baš i nije pametno. Pođite u potragu, ljudi. O ovome ću ispričati vašem ocu. Sljedeće, napiši da je veliki div mrtav. Veliki div je mrtav. Pitanje je, što ćemo napraviti s tijelom? Dva slomljena srca zbog jedne jedine melodije. Nevjerojatno. Čekajte, imam ideju s kojom bi definitivno mogli riješiti problem. Pjevajte zauvijek i vjernu zajedno, kao jednu pjesmu. Div će uskoro krepati kao pas. Ha! Konačno se nešto dogodilo. Dragi špijuni, uništite, rastrgnite, izbrišite, zapalite. Stižemo. Napadamo u zoru. Srdačno vaš Bombo. A što to nosiš? Napadamo u zoru. Bombo će napasti u zoru. Bombo napada u zoru. Rat! Bombo napada u zoru. Rat! Bombo napada u zoru. Rat je! Borba! Ljudi! Bombo napada! Idemo! Napadaju! Bombo napada u zoru! Ljudi, rat je! Bombo napada u zoru! Rat je! Bombo napada u zoru! Rat je! Ljudi, sjedite me! Rat je! Bombo napada u zoru! Ljudi! Bombo napada u zoru! U obranu Liliputa! Da, slijedite me! Gulliveru! U pomoć! Bomba napada u zoru! U pomoć! Gulliveru! Bomba napada u zoru! U pomoć! Gulliveru! Gulliveru, gdje si? Gulliveru! Gdje si ga sada? Bomba napada u zoru, ja te zovem cijelo vrijeme, moraš nam pomoći. Jednostavno smo u ratu, ti nama moraš pomoći jer smo mi pomogli tebi. Daj čovječe, moraš nam pomoći da sredimo tog mesara Bomba. Na zapovjed. Hej, čekaj me, Gulliveru! Gulliveru, čekaj me!
Nema poruke! Gdje je poruka? Sakrilo si je! Gdje je? Kod kog je poruka? Gulliveru! Gulliveru! Čekaj me, Gulliveru! Čekaj me! Gulliveru! Čekaj me! Pustite me! Pustite Idemo! Čekajte ljudi, to možemo riješiti mirnim putem. Slušajte, zaustavite vatru. Poslušajte me. Bombo, reci svojim ljudima da prekinu vatru. Kako da vas natjeram da poslušate? Davide, pogledaj, Gulliverov vatreni stroj. Pričekaj ovdje, Glory. Daj barut! Barut! Buci! Hajde, buci! Buci! Davide! Jadni, glupi, siruti ljudi.
Pogledajte što ste učinili. Razbijate svoje glave zbog jedne jedine pjesme. Zar ste zato morali slomiti srce? Glori, kralju mali, zato jer ste sebični i tvrda srca. A vi, kralju Bombo, moćni ratniče, što ste vi osvojili? Previše ste tvrdoglavi i zauzeti razmišljanjem o osvajanju umjesto o miru, sreći i harmoniji. Sad, u svojoj žalosti i tuzi, poslušajte pjesmu koja je mogla biti vaša. U ime naroda Liliputa i Leperskula, u znak vječne zahvalnosti i ljubavi, dajemo ti ime Gulliver!